Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite vijesti Mreža TV. Veliki dan za 162 splitske podstanarske obitelji. Konačno su dobili ključeve za svoje stanove iz programa poticane stanogradnje na Kili 1. Osim stanova, nove vlasnike dobila su i 3 poslovna prostora. Kupcima su na raspolaganju i 232 garažno-parkirna mjesta. Riječ o investiciji teško je gotovo 120 milijuna kuna, za koju je iz državnog proračuna osigurano 37 milijuna. Niste da ja znam. Ovo ima neki sistem. Uzbuđenje veliko. Teško je od sreće bilo staviti ključ u bravu, a onda napokon onaj osjećaj na kojeg je Ante Runtić čekao dugi niz podstanarskih godina sa svojom petoročlanom obitelji. Evo ga, da drugu idemo. Ajde. Jedinstven. Uz obitelj Runtić razloga za veselje danas je imalo više od 160 splitskih obitelji kojima je ministar graditeljstva i prostornog uređenja Lovro Kuščević uručio ključeve stana na Kili 1. Sretna sam. Prijavili smo se na prvu listu, to je već bilo prije par godina, ali kako tad nismo imali dovoljno ove uvjete za ono što smo mi tili, prošlo je par krugova dok smo skupili te uvjete i bodove za birat nešto što bi nama pasalo po kvadratima i po broju članova. Kakav je osjećaj ući u svoj stan? Pa evo malo trema neka, ali dobro je. No na ovome se neće stati. Stanova za splitske podstanare biti će još. Naravno da se na ovome neće stati. Kao što ste upoznati, APN je prije nekoliko mjeseci raspisao poziv za dostavu ponuda za kupnju novog zemljišta za izgradnju novih POS-ovih stanova. Tu su se javile 4 ponude, od te 4 ponude 2 su prihvatljive, one se sad obrađuju i tu će se graditi 400 i nešto stanova. Nisu svi danas bili sretni. Svoje nezadovoljstvo zvižducima i glasnim povicima prema APN-u uputili su stanari koji su već ranije kupili POS-ove stanove na Kili 4. Upućene su i prijetnje prema Agenciji za promet nekretninama. Ja znam nešto više, vi ćete sve te podatke dostaviti USKOK-u. A prijetnje se odnose na netransparentnost u prodaji POS-ovih stanova. Nezadovoljni vlasnici traže javnu objavu svih onih koji su na Kili do stana došli uz državnu subvenciju. Nitko nije kupio stan iz programa POS-a, tko nije na listi reda prvenstva. Problema ima još. Nezadovoljni stanari žale se na lošu kvalitetu u gradnji. Nekvalitetni prozori, nekvalitetni zatvori, zidovi nisu ravni, parketi se dižu. Jesmo li naslijedili? Jesmo. Šta smo naslijedili? Kašetu brokava, dragi sugrađani, kašetu brokava. Kakvi brokava? Rđavih. Što sad treba napraviti? Dati izvoditelju razuma rok, što smo dali na zadnjem sastanku i rekli, ako vi u 2 mjeseca ne donesete potpisnike svih ovdje prosvjednika, da su oni zadovoljni sa tim metru kvadratom stana i oni potpišu da nemaju primjedbi, u suprotno mi ćemo jednostavno uzeti njihovu bankovnu garanciju o njihovom trošku putem drugog izvoditelja sanirati nedostatke. Sporna je cijena koju Splićani plaćaju za POS-ove stanove. Imamo probleme sa cijenom kvadrata koja je u zadnji čas nametnuta te je dignuto za nekih 49,99 eura. Znači, cijena je niža od one predugovorene, to smo ipak uspjeli stisnuti da bude niža nego što su predugovori, no morate znati da je zemljište u Splitu najskuplje. Kili, na kojoj je u posljednjih nekoliko godina niknuo cijeli jedan manji gradić s preko 500 stanova i više od 2500 stanovnika, nedostaje i niz društvenih sadržaja, prije svega škola i vrtić. Pa tako ono što smo mi izborili u GUP-u, to je da u jednoj zoni tamo u sjevernoj strani Kile 4 se odredila zona za vrtić i školu, znači da se to može graditi. Međutim, to je još uvijek u fazi daleko od realizacije. I dok je grad Split odustao od gradnje dječjeg vrtića, županija se obvezala kako će izgraditi čak 3 ambulante, ljekarnu i prostorije za gradski kotar. To fali nam mnogo sadržaja, ali mi smo zadovoljni, to je tako u svakom kvartu. Ljudi su ovdje zadovoljni, bez obzira na jedan postotak koji uvijek ima normalno prigovore koji su opravdani, nekad i neopravdani, budimo iskreni. Dok jedni prosvjeduju, pred drugima su slatke brige. Kako urediti svoj novi stan? Pa većinu smo skupili, još neke sitnice trebamo napraviti, ali to ćemo u toku godine. Rate kredita za svojih 78 kvadrata obitelj Runtić otplaćivaće narednih 30 godina. Gornji dio zadarskog naselja Diklo napokon će dobiti pristup obali. Grad Zadar otkupio je dio privatnog zemljišta gdje će se napraviti spojni put. Iako se radi o pješačkoj stazi duljine 100 metara, širine 5 metara, brojni stanovnici, ali zadarski gosti imat će sada brzi i primjereni pristup plažama u ovome dijelu grada.
Proljetno vrijeme idealno je za brojne infrastrukturne radove koji se trebaju napraviti i privesti kraju uoči početka turističke sezone. Dobra vijest tako dolazi za sve stanovnike gornjeg dijela zadarskog naselja Diklo, koji će od ove sezone imati pristup obali i plažama. Naime, grad Zadar otkupio je dio privatnog zemljišta na kojem će se urediti pješački prilazni put. Uskoro bi trebali potpisati sporazum sa Hrvatskim cestama za rekonstrukciju puta Biliga prema ulici Hrvatskog sabora, što je također jedna važna prometnica i važan prometni spoj gdje se vrlo često stvaraju gužve, a pogotovo ljeti. Evo, iskoristio bih ovu još priliku da informiram građane, dakle, da je jedan mali odvojak u Diklu na ulici Puta Njivica otkupljen i tijekom idućeg tjedna će se krenuti sa realizacijom tog projekta. Jedan cijeli dio praktički Dikla tamo nije imao pristup moru, probujemo ove cestice, će se, to je mala jedna cestica od 100 metara širine 5 metara, ali to će biti pješačka, dakle, pješački put, ali će se omogućiti komunikacija cijelog onoga dijela Dikla od Malih Milina prema moru, praktički da se može ući. Također, nastavljaju se radovi na projektima odvodnje diljem grada, koji bi trebali biti dovršeni do početka turističke sezone. U tijeku su radovi na dva projekta odvodnje, u ulici Franka Lisice, odnosno Jure Kažotića, to je projekt 1-2 milijuna kuna, koji izvorno financira grad Zadar, kao i drugi projekt u Arbanasima. Oba dva projekta bi trebala biti gotova do početka sezone. Ukupna vrijednost je, dakle, 4,5 milijuna kuna. Stvaraju se određene prometne gužve u Biogradskoj ulici iz razloga što je sada Franka Lisice zatvorena, ali evo, imamo obećanje od izvođača radova i odvodnje da bi kroz mjesec dana ulica Franka Lisice trebala biti dovršena i puštena u promet, pa ćemo onda moći normalno komunicirati. Turistička zajednica grada Zadra temeljem Zakona o boravišnoj pristojbi doznačuje gradu Zadru 30% uplaćenih sredstava boravišne pristojbe koja se koriste isključivo za poboljšanje uvjeta boravka turista. Dobivena sredstva ulažu se u promidžbu grada Zadra kao i za realizaciju brojnih kulturno-zabavnih manifestacija. Po ovom programu smo osigurali sveukupno 1,86 milijuna kuna za sufinanciranje prije svega turističkih manifestacija. I za to se namjerava izdvojiti 1,36 milijuna kuna, dok se za sufinanciranje turističke promidžbe TZ-a planira osigurati pola milijuna kuna. Dakle, radi se o projektu udruženog oglašavanja, projektu Ryanair, a bitno je naglasiti da uz ovih pola milijuna kuna koje mi osiguravamo ovim programom, da također TZ temeljem svojih izvornih sredstava osigurava još dodatnih 250 tisuća kuna. Turistička zajednica grada Zadra može vršiti preraspodjelu sredstava između aktivnosti i manifestacija u sklopu sredstava planiranih ovim programom, s time da se ne prelazi ukupni iznos planiranih sredstava. 27. izdanje Festivala hrvatske drame Marulićevi dani održat će se u Splitu od 21. do 28. travnja. Prema izboru Igora Ružića u službenom festivalskom programu bit će prikazano 9 hrvatskih drama. Evo najave. Hoće li ravnatelju 27. Marulićevih dana, intendantu Splitskog hrvatskog narodnog kazališta, rodbina i prijatelji za par mjeseci u zatvor za posjeta donositi sarme ili će on ostati uživati umjetnost bezgreša na slobodi, vidjet ćemo nakon lokalnih izbora. Naime, ovaj renomirani festival hrvatske drame, koji će u 8 dana u Splitu na različitim pozornicama okupiti 112 profesionalnih glumaca iz Hrvatske, Slovenije i Njemačke, te splitskom turizmu osigurati 400 noćenja, organiziranje na dug. Kazalište novac za njegovo priređivanje nije dobilo, budući on bio predviđen u proračunu za 2017. godinu, kojeg gradsko vijeće nije prihvatilo. Grad je spao na privremeno financiranje i vladinu povjerenicu, a kazalište je stavilo zube na škanciju ili književno rečeno odložilo zubalo na policu. Troškove festivala trebao bi odobriti ili odbaciti neki novi saziv gradskog vijeća. Svi znamo da živimo u vremenima kada je apsolutno sve moguće i više se ničemu nije čuditi. Bez obzira na nedaće s kojima se teatar susreće, zanimanje za Marulićevim danima iz godine u godinu sve je veće. Kako čujem
i formalno i neformalno naših sugrađanki i sugrađana da su zaintrigirani programom festivala, da ih jako zanimaju naslovi predstava, bilo da se radi o predstavama nastalim prema dramskim predlošcima ili onom što nazivamo autorskim projektima. Vjerujem kako će ovi Marulićevi dani biti u skladu sa ovim našim sloganom na majicama "Volim gledati", imat će se što gledati i nadam se da će publika voljeti to gledati. Igoru Rušiću ovo je druga izbornička godina na Marulićevim danima, a prema njegovom izboru tijekom festivala gledat će se samo predstave nastale isključivo prema novim dramskim tekstovima. Moja intencija bila i prošle godine i ove je bila ne toliko povoditi se za nekim okoštalim, recimo to tako, uzusima kako se radi festival i što bi Marulićevi dani trebali biti. Moja ideja je bila napraviti program koji će činiti festival takvim da on bude uzbudljiv, da bude zanimljiv publici, da bude aktualan na različite načine i da pokaže što sve neko suvremeno kazalište i jest. U prilog tomu kako uistinu zna izabrati, idu mu i lanjske statistike. Marulićeve dane pohodio je značajno veći broj gledatelja, a teatar je za promjenu čak nešto i zaradio od ulaznica. Tako se nadam da će biti i ove godine. Nakon ovih 9 predstava koje sam izabrao, od 42 prijavljene, dvije prijave nisu bile u skladu s propozicijama, ostalo su sve uredno prijavljene predstave s jednom možda iznimkom, a to je Bitka na Neretvi, koja je predstava od prošle godine, ali prošle godine nije ušla u izbor, pa je ušla ove. Ove godine imamo čak 6 autorskih projekata, dakle netemeljenih na tekstu u klasičnom smislu, i 3 dramske. Sve 3 dramske su vrlo recentni tekstovi, mislim klasične dramske u smislu da postoji dramski tekst po kojem se onda radi predstava. Onda imamo recimo 5 predstava na klasičnoj velikoj sceni, 4 su, ajmo i nazvati, alternativnim prostorima. Ovogodišnji naslovi više su nego provokativni. To su 3 zime Tene Štivičić, Ljudi od voska Mate Matišića, Noćni život Ivana Vidića, potom autorski projekti Pad Mirana Hurspahića, Eter iznad Berlina Pavlice Bajsić-Bracoduro, Egzorcizam Dalibora Matanića, Bitka na Neretvi Borisa Bakala, Naše nasilje i vaše nasilje Olivera Frljića, te monodrama Anice Tomić i Jelene Kovačić. Mislim da je karakteristika ovogodišnjeg festivala da je izuzetno, što bi se reklo, ono, talasa u javnosti, jer je zaista je vrlo provokativan, malo se ta riješ nije ovdje često spomenula, ali sve ove predstave, neka kroz mainstream, neka nešto ekstremnije u izrazu, zapravo se bave našom suvremenošću, a naša suvremenost, nažalost, i dalje uključuje i Drugi svjetski rat, tako da će biti vrlo provokativno, naravno da će biti raznih reakcija, ali mislim da to i je svrha kazališta, da na neki način zatalasa, da nas uznemiri, da nije to neka sad estetika, da mi nešto tamo gledamo i onda odemo kući fino spavati, nego da treba razmišljati možda o tome, da nas potakne na razmišljanje kao i sva umjetnost. Zbog nedostatka novca neki dijelovi festivalskog programa morali su se ukinuti, a među njima primjerice i susreti Akademija. Ove godine čitat će se samo prvo nagrađeni dramski tekst natječaja Marin Držić od 5 koji su pobijedili na njemu. Novina je pak 17 radionica dramskoga pisanja koje će tijekom 8 festivalskih dana u različitim terminima održavati Tomislav Zajec. Zajec je peterostruki dobitnik nagrade za novi dramski tekst Ministarstva kulture Marin Držić, a njegove su drame premijerno izvedene u 10 zemalja. Nakon 9 godina priprema konačno je izašao album "Naša bila štorija" sa 16 pjesama koje autorski potpisuju Neno Ninčević i Goran Karan, a u kojem pjevaju sve splitske zvijezde. Svoju premijeru "Naša bila štorija" imat će u Splitu 21. travnja na Severinin rođendan, a potom će biti izvedena i u Zagrebu 11. svibnja na rođendan njezinog autora Nene Ninčevića. Uoči splitskog koncerta zvijezde "Naša bila štorija" družile su se s našim Marijom Vukašinom. Koncertna premijera "Naša bila štorija" dogodit će se u petak na splitskim Gripama, no još uvijek nije sve spremno za musical koji je nastajao punih 9 godina. Nije sve spremno, ali će biti sve spremno. Radimo sada sve uvelike i s velikim guštom i zadovoljstvom. I ne bi trebalo biti danas spremno. Treba biti spremno petak, tada će biti. Do petka, tvrdi Karan, uz Nenu Ninčevića, jedan od autora musicala, još se svašta može dogoditi. Ipak vjeruje u najbolji mogući ishod. Sigurno će biti još nekih onako zabavnih situacija, ali Bog čuva i dicu i pijane i lude
I tako da, pogotovo se u ovome poslu koji se zove, kako to vanka zove, show business. To svaki put moraš puno izmisliti i kolo, i vatru, i toplu vodu. I sve je to totalni kaos do zadnjega trenutka kad se na neki način ono, se spusti se muza, letilica i onda se dogodi kako treba. Zadovoljan je i Neno Ninčević koji je danas bio prisutan na probi koje ekipa iz naše Bile Štorije svakodnevno neumorno održava u splitskom Domu mladih. Od kad dolazim na probe vidim da je to, zapravo znao sam da je to dobro, a sad kad čujem uživo vidim da je to više nego dobro. To je izuzetno dobro i hvala svim izvođačima na angažmanu, Severini koji je 12 dana u Splitu u komadu, Tedi u Goranu, Mireli, Zorici, Kokoškovu, hvala Nini Kreflin i hvala na kraju kraja vama što ste izgubili svoje privatno vrijeme i došli ovdje. A zbog Bile Štorije, regionalna pop zvijezda Severina Kojić već 12 dana boravi u svom rodnom Splitu. Uz nešto malo vremena koje je posvetila obitelji i prijateljima, većinu je potrošila na pripreme oko mjuzikla. Jako smo sretni, danas je Karen, kad smo počeli pjevati prvu pjesmu, u oku je imao suzicu. Jedno onako, mislim da je to bila radosnica jer se napokon sve privodi kraju i njegovih 9 godina i borbe i strepnje da se sve u poklopi se isplatilo. Ta energija njegova je bila fascinantna i uvukao nas je sve u to kao da je naše, a i je. Ipak posljednje pripreme uoči premijere protječu u opuštenoj atmosferi. Nema nikakve tenzije, da pa će vrlo je opušteno. Vesela atmosfera, prijateljska, čak malo i prevesela. Na momente, znaš, treba stati na balon i raditi nešto. U petak će tako splitska publika moći vidjeti nešto što nema prilike svakodnevno doživjeti, a kako bi spoj dramskog, odnosno kazališnog i koncertnog ostvarenja bio potpun, pobrinuti će se redateljica Nina Klefin. Sada ovo što će imati publika prilike vidjeti na gripama zapravo je nešto što se rijetko radi. To je koncertna promocija, koncertna prezentacija mjuzikla. To znači da mi nećemo zanemariti dramski aspekt, ali on neće biti u potpunosti onako kao što bi bio u pravoj predstavi u mjuziklu na daskama. Splitska ljubavna priča s početka 70. godina, nakon što oživi 21. travnja, kreće na turneju po hrvatskim gradovima. Na jesen slijedi kazališno prizorenje mjuzikla, koje već sada mnogi s nestrpljenjem očekuju. Evo nas i u sportskim minutama. U prvom susretu 28. kola prve hrvatske nogometne lige, Hajduk je protiv Cibalje na praznome Poljudu slavio sa 3:0. Hajduk je poveo golom Jeffersona koji se najbolje snašao u gužvi u 62. minuti. Na 2:0 povisio je Zvonimir Kožulj u 85. minuti. Konačnih 3:0 postavio Nikola Vlašić u 87. minuti susreta. Došli smo s ciljem nešto uzeti, pokušali smo, međutim Hajduk je svih 90 minuta bio bolji, zasluženo je pobijedio, međutim opet kažem, mislim da smo možda mogli možda nešto konkretnije napraviti. Trener gostujuće momčadi očekivao je kako će Hajduk svih 90 minuta vladati utakmicom. Svih 90 minuta mi smo se odredili za jedan čvrst blok, pokušati nešto iz polu kontri učiniti. Smatram da smo u prvom poluvremenu imali 4-5 situacija, međutim falio je taj zadnji pas što me malo zabrinjava iz razloga što nije bio pod pritiskom. Praktički 2-3 puta su igrači bili sami da odigraju loptu, međutim kad pogrešiš loptu pas na 15-20 metara onda se treba zapitati. Drugo poluvrijeme smo opet naravno ušli sa istom namjerom, međutim presjekao nas je taj prvi gol po meni opet našom greškom iz razloga što smo imali priliku tu loptu i 16 metara izbiti. Međutim, pokušali smo nešto odigrati, Hajduk je presjekao loptu i onda je došlo do tog gola. Prema Bartolovićevom mišljenju, drugi gol su primili vratarevom greškom, a treći je došao sam po sebi. Nažalost, to nam se ponavlja otkad sam ja došao u ove zadnje dvije utakmice, da jednostavno padnemo nakon primjenog pogotka ili da primimo gol u razmak od 5 minuta. Bijeli su zadovoljni rezultatom. Es un partido en el que... Što se tiče utakmice, osobno sam zadovoljan budući smo ispunili taj neki plan što smo odradili tokom treninga kroz tjedan. Bilo je bitno da momci ne izgube vjeru, imali smo dosta, čekali smo priliku svoju, imali smo šansu, nismo iskoristili, nismo se predavali dalje, mi smo očekivali da će se ići malo otvorenije, oni su se povukli zada, mi smo to, hvala Bogu, iskoristili te prilike u nastavku utakmice. Una recompensa en los últimos minutos del partido.
3-0 za domaćina na praznom Poljudu. Je li taj rezultat bolji od stvarno pokazanoga na Travnjaku, pitalo se Hajdukovog trenera. Igrači su, oni su zaista stvorili tri šanse za gol, to su iskoristili, naravno rezultat je možda mogao biti i samo 1-0 za nas. Što se tiče nastavka, mi smo eto, imali smo sreću da smo uspjeli poentirati, drago mi je najviše radi Kožule što je uspio postići taj gol. Nismo gledali, pratili baš isti zato da se nešto puno prilika, da se što se vidilo, ali igrači su napravili svoje, stvorili te prilike i iskoristili. Pred Bijelima je veliki izazov. Iduće kolo donosi derbi Hajduka i Dinama. Za utakmicu ćemo se pripremiti sigurno, ćemo napraviti jednu pripremu sa entuzijazmom. Što se tiče prve utakmice, dakle to sa Dinamom kad govorimo, to je bila utakmica dosta izjednačena. Nije rezultat baš bio neko našoj koristi, ali što se tiče Dinama sutra već odmah počinjemo sa planom kako da. Na ljestvici je prva Rijeka, slijedi Dinamo, Osijek je treći, a Hajduk četvrti, Cibalija je deseta, a mjesto prije nje zauzeo Radnički nogometni klub Split. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti, pratili ste vijesti Mreža TV. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našim web stranicama www.mreza.tv ili nam pišite na naše e-mail adrese. Možete nas pronaći na Facebooku i Twitteru. Ostanite još malo s nama, slijedi i vremenska prognoza.